Pozdrav ljudi, Bio Greens Mix je mješavina 11 različitih super namirnica, brzi je izvor vitamina, minerala, klorofila i isto tako dobar je izvor bjelančevina. Pomaže u jačanju imunološkog sustava, isto tako dobar je za probavni sustav, umanjuje umor i povećava razinu energije u tijelu. Dolazi u pakiranju od 300 grama, 10 grama je doziranje dnevno, tako da će vam jedno pakiranje biti dostatno za 30 dana svakodnevnog uzimanja. Evo, ako ste naučili nešto novo u videu, podržite ga sa jednim palcem gore i nabavite svoj Bio Greens Mix na www.gymbeam.hr.